Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan tjednik Dubrovačke televizije. Slijedi pregled ovotjednih zbivanja. Republika Hrvatska izrazila solidarnost s francuskim narodom. Dok su na parlamentarnim izborima dvije najveće stranke izjednačene, konačni rezultat ovisi o Mostu. Završio rok za predaju pisama namjere o novom pokušaju privatizacije Dubrovačkih hotela Maestra. Pariz je sinoć bio poprište terorističkih napada. Prema neslužbenim podacima poginulo je više od 120 osoba, a napadi su se dogodili na 6 različitih mjesta. Francuska je proglasila izvanredno stanje te zatvorila granice. Ovim povodom oglasila se vlada Republike Hrvatske te objavila brojeve telefona na kojima hrvatski građani mogu dobiti informacije o svojoj rodbini u Parizu. Telefonske brojeve možete pročitati na dnu ekrana. Brojevi su sljedeći: 01 45 69 964. To je u veleposlanstvu u Parizu 00 33 1 53 70 02 80 te 00 33 78 52 44 533. Izražavam i tugu i bol i solidarnost sa velikom francuskom nacijom, zemljom koja je koljevka mnogih sloboda i principa na kojima počiva Europa. Imaju našu punu podršku. Zatvaranje i žice nas neće spasiti niti spriječiti da se ovakve stvari događaju. Međutim, što se tiče Hrvatske, naše situacije, mi smo na najvišoj mogućoj razini spremnosti i pripravnosti da zaštitimo svoje građane, da osiguramo i dalje njihov mir, sigurnost, normalnost njihovih života, što, kao što vidite, i u ovoj migrantskoj krizi uspijevamo ne rutinski, ali uspješno. Hrvatska je prošle nedjelje odlučivala o tome tko će voditi državu sljedeće 4 godine. Koalicija Hrvatska raste i Domoljubna koalicija gotovo su izjednačene, a o pobjedniku će presuditi Most nezavisnih lista. Dvije najveće stranke dobile su gotovo jednak broj glasova u Hrvatskoj, te je svaka osvojila 56 saborskih mandata, no podrška iz dijaspore dodatno je osnažila HDZ-ovu Domoljubnu koaliciju, dok je Istarski demokratski sabor dao podršku koaliciji Hrvatska raste. Nagađa se da bi isto mogle učiniti i manjine. O tome tko će sastavljati vladu odlučivaće Most nezavisnih lista, koji je po privremenim nepotpunim rezultatima osvojio 19 mandata. Zabilježen je odaziv birača od oko 60%, a njihova očekivanja od izbora prilično su visoka. Promjene. Nadamo se da će nešto biti bolje u ovoj katastrofi. Pa očekujem da, ako Bog da bude bolje. A sad, koliko će biti to, to ćemo vidjeti. Od ovih izbora očekujem da će biti sutra bolje nama i našoj djeci. Ljudi će odlučiti koja je stranka, će donijeti boljitak Hrvatsku. Nadamo se svemu najboljom ukratko. U gradu Dubrovniku birači su 1% više glasova dali SDP-ovoj koaliciji nego HDZ-ovoj, dok je Most nezavisnih lista također ostvario uspjeh sa čak 16% glasova. Zahvaljujući svojim građanima, Hrvatska konačno ima priliku postati zemlja prosperiteta i jednakih mogućnosti za sve. A naravno, to će ovisiti o spremnosti na suradnju onih koji do sada nisu bili spremni ugroziti svoje pozicije. Ukoliko ne budu htjeli zaživati Hrvatsku na zajedništvu, a ne na podjelama, jednostavno imati ćemo nove izbore. Rezultat koji je ostvario Most nezavisnih lista iznenadio i protukandidate. Most je veliko iznenađenje ovih izbora. Po broju osvojenih mandata nisam mogao očekivati da će oni biti treća ili gotovo presudna snaga ovog trenutka za sastavljanje nove hrvatske vlade. To su glasovi koji su, ajmo reći, nezadovoljni i HDZ-om i SDP-om. Pitanje je kojom opcijom su više nezadovoljni. Ja sam uvjeren da su to ljudi koji su nezadovoljni više opcijom HDZ-a i cijelom pričom koju su oni radili. Pa ja bih čestitala našim kolegama u Mostu. Rekla bih da je to za njih izvjetan rezultat, ali kažem za sve nas ostale koji smo već odavno sudionici ovakvih izbornih utrka i velika pouka. Na ovim izborima građani su imali priliku iskoristiti preferencijalne glasove, pa je tako u 10. izbornoj jedinici predsjednik DDS-a Perovićan na listi koalicije Uspješna Hrvatska prema neslužbenim podacima dobio 65% od ukupnih glasova. Ipak rezultatom izbora nije zadovoljan. Što se tiče rezultata izbora koalicije s kojim je DD išao na parlamentarne izbore, vrlo sam nezadovoljan.
I sam sam suodgovoran za dio pogrešaka koje smo učinili u kampanji koje uopće nije bilo. O tome tko će uspjeti sastaviti vladu presudit će pregovori koji mogu trajati nekoliko dana, a uvelike ovise o Mostu. Ja mislim da će se sastaviti vlada. Dakle, oni su rekli da neće ulaziti u koaliciju. Dakle, neće biti službene koalicije, ali će podržati jednu ili drugu opciju u projektima oko kojih se dogovore. Dakle, uvjeren sam da Božo Petrov će ostati pri svome stavu da neće ulaziti u službenu koaliciju, niti će biti potpisivanja nekakve koalicije. Iskreno se nadam da će Hrvatska demokratska zajednica uspjeti sastaviti novu hrvatsku vladu, obzirom da mislim da smo ipak slični nešto po programu Mostu. Ja sam potpuno siguran da će se vlada sastaviti jer ljubav je prolazna, interes je vječan, to je temeljni razlog da će se vlada sastaviti i to relativno vrlo, vrlo brzo. Elementarni preduvjet za bilo kakvu suradnju će biti prihvaćanje reformi. Dakle, ukoliko svi budu spremni izgrađivati Hrvatsku na takav način, na zajedništvu, postiće se nekakav model funkcioniranja vlada. Ako ne, naravno, kao što smo već i u predizbornoj kampanji najavljivali, zašto ne novi izbori, jer manje koštaju novi izbori nego nesposobna vlada. Ostale stranke koje su prešle izborni prag su IDS sa 3 mandata, HDSSB i Bandić Milan 365 sa po 2, te Uspješna Hrvatska i Živi zid po 1 mandatom. Zbog nepravilnosti izbori će se u pojedinim izbornim jedinicama ponoviti, nakon čega će biti poznati konačni rezultati. Nakon što su čelnici Mosta nezavisnih lista održali sastanke sa Domoljubnom i koalicijom Hrvatska raste, Božo Petrov obavijestio javnost kako Most predlaže vladu nacionalnog jedinstva u kojoj bi sudjelovale obje velike koalicije. U prvoj fazi razgovora tema su reforme, zatim vlada nacionalnog jedinstva, a na kraju konkretan prijedlog za mandatara vlade. Most nezavisnih lista oglasio se priopćenju Sješću kako Drago Prgomet više nije član Nacionalnog vijeća Mosta. Kao razlog navode Prgometove razgovore sa čelnikom SDP-a Zoranom Milanovićem bez znanja Nacionalnog vijeća. Prošle 24 godine od kad je 7 branitelja na Bosanci izgubilo svoje živote. Zbog njihove žrtve vijence su položili, svijeće zapalili predstavnici udruge roditelja poginulih branitelja, policijske udruge branitelja, policijske uprave Dubrovačko-neretvanske te grada i županije. Okupljenima je pročitano par stihova iz knjige Ante Vulića Usvitanje pomrčina. Ovdje više puta palio sam svijeće. Nitko od nas zaboravite neće. Dali smo sebi obavezu i udruga roditelja i ostale udruge dok smo mi živi da održavamo tu tradiciju, da se sjećamo svih oni koji su svoje živote dali za slobodu Hrvatske. Iako je privatizacija dubrovačkih hotela Maestra bila već 2 puta neuspješna, u trećem pokušaju javilo se više od očekivanog broja investitora. Centar za restrukturiranje i prodaju objavio da je u prvom krugu javnog prikupljanja neobvezujućih ponuda za kupnju dionica 68,26% temeljnog kapitala hotela Maestral pristiglo 15 pisma namjere. Sada slijedi postupak utvrđivanja početne cijene i ostalih uvjeta, nakon čega će tijela u CERP-u pisanim putem pozvati sve zainteresirane koji su u prvome krugu dostavili pismo namjere za iskaz interesa da se odluče da li će otkupiti dokumentaciju i da li će nakon provedenog due diligence od dubinskog promatranja dati obvezujuću ponudu. Iako je privatizacija hotela već 2 puta bila neuspješna, tvrtka posluje pozitivno, istaknuo je Balija te dodao. Hoteli Maestral obuhvaćaju 5 hotela plus 1 depadans u dijelu naše uvale Laparske. Ukupni kapaciteti hotela su 928 ležaja, raspoređenih u 482 sobe. Trenutno je u hotelima Maestral 134 stalno zaposlena djelatnika, s tim da tijekom ljetnih mjeseci, kad je povećana potreba, imamo dodatno zapošljavanje na određeno vrijeme.
Održivost hotela je neupitna, nju imamo, kazao predsjednik uprave te dodao kako je danas teško biti konkurentan na tržištu i to je ono po čemu hoteli Maestral u odnosu na druge hotele u Dubrovniku svake godine sve više zaostaju. Upravo iz razloga što zbog procesa privatizacije ne možemo se dalje dugoročno zaduživati. Znači sve što uložimo u unapređenje našeg poslovanja radimo iz našeg tekućega, iz naših tekućih priljeva, što je jako teško. Vrlo je važno da se pronađe investitor sa zdravim kapitalom koji će kao strateški partner oplemeniti hotele Maestral te omogućiti ciklus investicijskog ulaganja kako bi hoteli s iskustvom djelatnika koji imaju i položajem ponovno bili perjanice dubrovačkog hotelijerstva, zaključuje Balija. U Dubrovniku se održala Generalna skupština mediteranskih gradova Azije, Europe i Sjeverne Afrike MedCities 2015. MedCities je mreža mediteranskih gradova nastala 1991. koja se danas sastoji od 36 gradova iz 10 različitih zemalja. Grad Dubrovnik bio je suorganizatorom dvodnevnog događanja te ujedno i član upravnog odbora MedCities mreže. A MedCities je najsnažnija organizacija koja povezuje gradove Europe, gradove Afrike i gradove Azije. I mediteranski gradovi kako danas prisutni ovdje, ali jednako tako i u velikoj međunarodnoj politici koja se tiče primarno Europske unije kao najsnažnije organizacije kako političke, tako i financijske, imaju ogromnu ulogu. Krajnji cilj mreže je promicanje održivog urbanog razvoja kao načina poboljšanja uvjeta života u mediteranskoj regiji. Ove godine naglasak je stavljen na povijesna gradska središta, baštinu, inovacije i društvenu koheziju. Želja nam je zajedničkim nastojanjem sačuvati povijesnu baštinu gradova diljem Mediterana, kako Europe, tako i Azije i Sjeverne Afrike. Naš je zadatak osigurati kontinuitet njezina očuvanja. Mislim da ova organizacija pokazuje potrebu za boljom povezanosti mediteranskih gradova, a za što je potrebno riješiti razne probleme, kao što su granice između pojedinih država. Od ove godine Sarajevo je postalo članom MedCities mreže gradova. Iako nije smješteno na moru, Sarajevo ima povijest s mediteranskim gradovima poput Dubrovnika i Barcelone i otud ova suradnja, objašnjava sarajevski gradonačelnik te dodaje. Sarajevo je slično mediteranskim gradovima po svojoj povijesti, po svojoj tradiciji, jer mediteranski gradovi su nastajali tako da su integrirali u sebe različite kulture i tradicije. Na konferenciji se raspravljalo i o migrantima kao mogućem problemu ovog dijela Europe kojeg je potrebno što prije riješiti. Konferencija, okrugli stol, brojne radionice te sajam Eco Energy Dubrovnik sa brojnim izlagačima i električnim vozilima samo su dio programa drugog po redu Dubrovačkog energetskog tjedna. Nakon prošlogodišnjeg uspjeha, Razvojna agencija grada Dubrovnika i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost odlučili su i ove godine organizirati petodnevni energetski tjedan s bogatim i proširenim programom. Imat ćemo konferenciju Održivi gradovi za sigurnu budućnost, gdje nadolaze u goste razni ugledni stručnjaci iz Hrvatske i iz Europe, gdje ćemo raspravljati o budućnosti energetske budućnosti gradova, Dubrovnika i ostalih drugih gradova. Dio programa je i okrugli stol na kojemu će sudjelovati sve energetske agencije iz Republike Hrvatske, te će se nastojati smisliti i predložiti rješenja korisna za grad Dubrovnik. Iskoristit ćemo ovu priliku kada nam dolaze u goste zanimljivi predavači i zanimljivi suradnici da zajednički možda smislimo nekakva još bolja rješenja koja ćemo kasnije naravno predložiti gradu Dubrovniku. U energetskom tjednu sudjelovat će i mladi, i to od vrtićke dobi do studenata. Za vrtiće će držati edukacije udruga Eko Zadar, gdje ćemo nastojati što više dignuti ekološku svijest najmlađih. Zatim ćemo imati edukacije posebno za učenike od 1. do 4. razreda, a posebno za ono od 5. do 8. razreda, gdje smo organizirali zajedno sa Zajednicom tehničke kulture Dubrovnik Lego edukacije. Za učenike srednje obrtničke škole organiziran je posjet vjetroelektrani Rudine, dok će za studente predavanje o važnosti inovacije u edukaciji održati švicarski veleposlanik. Također za turistički sektor, znači najviše bazirano na hoteljere, kampove, ćemo imati radionicu o uvođenju, važnosti uvođenja e-punionica
znači za vozila, kako bi privukli što veći broj gostiju. 19. i 20. studenog bit će otvoren Dubrovnik Eco Energy sajam. Samo za tu prigodu na krajnji jug stiže 30 izlagača iz cijele Hrvatske. Posebno je zanimljivo to što ćemo ove godine imati izloženih jedno 15 električnih automobila. Među njima najzanimljiviji će biti Tesla Model S, koji je najbolji električni automobil trenutno na tržištu, ima čak 700 konja snage i građani će moći ih ne samo vidjeti, nego će se moći prijaviti za testne vožnje. Osim automobila bit će izloženi električni bicikli i punionice kako bi se građanima približila e-mobilnost, veliki svjetski trend. Evo, zadovoljni smo zaista, priprema je tekla jako dobro, već se radi na tome mjesecima i evo, što sve čeka građane, mislim da će biti jako zadovoljni kada se uključe sljedeći tjedan. Na dubrovačkim prometnicama uvodi se nova regulacija prometa. Radovi utječu i na prometovanje javnog prijevoza. Kuda i kako do grada saznajte u prilogu koji slijedi. Zagrebačka će ulica zbog izvođenja radova na pojačanom održavanju do 24. prosinca biti zatvorena za promet svih vozila osim interventnih. Uz promjene prometovanja osobnim vozilima došlo i do izmjena u redovnim gradskim i prigradskim linijama. Liniju broj 5, dakle Viktorija, Hotel Neptun smo morali ukinuti. Organizirali smo, taj dio smo povezali na način kružnom linijom. To je kružna linija koja prometuje Viktorija, Vatrogasci, Žičara, Turistička škola Viktorija. Pored toga smo trebali reorganizirati liniju 8. Prigradske linije koje dolaze iz smjera Župe biti će usmjerene preko Iline Glavice na stanicu Tomi. U vremenu polaska učenika u školu idu i prometuju iza robne kuće. Na našoj stanici Gravea čeka drugi autobus gdje učenici mogu presjedati za škole, gimnazija, turistička. A u polasku iz Dubrovnika one prometuju, dakle, ili na prometu autobusni kolodvor, Grave, Pile, suprotnim smjerom Pile, dolazu iza grada na Žičaru i turistička škola prema Jadranskoj turističkoj cesti. Sve detaljne informacije o privremenim linijama i autobusnim trasama nalaze se na službenim stranicama Libertasa. Vidjet ćemo danas i sutra da li još postoji neka mogućnost poboljšanja ovakve nove regulacije prometa, pa ćemo to odmah primijeniti. Dubrovački liječnici, gastroenterolog Miloš Lalovac, ginekolozi Željko Bačić, Zoran Cikatić i Zoran Tešanović, kardiolog Miomir Vesković, kirurg Darko Krstov, liječnik obiteljske medicine Mariju Čurlin te pedijatrica Ivona Brbora među najboljima su u Hrvatskoj. Više o svemu prilogu koji slijedi. Nakon što je prošle godine portal Najdoktor prvi put objavio popis liječnika i stomatologa u Hrvatskoj, koje većina čitatelja svojim komentarima i ocjenama prepoznala kao najbolje, spomenuti portal objavio je sada listu i najboljih hrvatskih doktora, među kojima su se našli i oni iz Dubrovnika. Jednu bolnicu čine tri segmenta, a to su prostor, oprema i ljudi. Vidjeli ste da se dosta radi oko poliklinike, novih sadržaja, oprema je dobra i sada smo došli do onog trećeg segmenta. 8 liječnika je dobilo ovo priznanje. Mi imamo solidnu liječničku ekipu u Općoj bolnici Dubrovnik. Mi imamo nove specijalizante. Kriterij pri odabiru bio je minimalno 5 konstruktivnih komentara. U slučaju da je doktor imao više od 5 komentara, gledao se odnos između pozitivnih i negativnih. Meni je čast kao ravnatelju da takvi liječnici rade u našoj bolnici. Ovi koji su dobili ta priznanja su bili bodovani po jednom kriteriju. Ima i drugih isto vrlo kvalitetnih liječnika koji da je neka druga klasifikacija, oni bi bili isto unutra. Liste čekanja u Dubrovačkoj bolnici nisu kritične, istaknuo je sanacijski upravitelj te dodao. Jer vi morate znati da mi naprijed na području grada imamo dva magneta, jedan privatni, jedan državni, i da imamo oko 100.000 ljudi što gravitira tome. Mi smo neuporedivo u boljoj situaciji nego Pula, koja ima troduplo više ljudi, a ovo će nema magnet. Znači, to se malo, znači, niko koji ima neki ozbiljniji problem ne prođe da ne dobije magnet. Za neke pretrage se čeka i čeka se u svim državama. Mislim da je veliki problem tome što se često puta te pretrage predimenzioniraju, bez da se dobro pregleda dobije odmah uputnicu za magnet.
U bolnici postoji znanstvena jedinica koja aktivno radi. Mi radimo nastavu sa studentima, mi smo baza medicinskog fakulteta Split. Znači, bolnica Dubrovnik je otišla puno napred i kažem, ona može biti bolja, ali se zadnjih 10 godina Dubrovačka bolnica snažno razvila u svakom smislu, u građevinskom, po opremi, po ljudima, i ona je puno bolja nego što je bila prije 10 godina. Feri Certić ovom je prilikom poručio svim doktorima da nastave, da budu radni i da će uvijek ono što rade izaći na površinu. Župan Nikola Dobroslović predao je ime Dubrovačko-neretvanske županije 2 vozila vrijedna više od 600.000 kuna ravnatelju Doma zdravlja Dubrovnik Branku Bazdanu i ravnatelju Županijskog zavoda za hitnu medicinu Luki Luliću. To je postupak obnove vozila i hitne pomoći i sanitetskog prijevoza koje radimo svake godine. Ove godine su bile potrebe za 2 vozila, uspjeli smo to osigurati. To ćemo naravno raditi i u idućoj godini jer ta vozila se troše i nekakav rok zamjene je otprilike 5 godina. Mi smo u ovih zadnjih par godina skoro pa obnovili cijeli vozni park. Mi ćemo sigurno za još 2 godine imati vozni park mlađi od 5 godina, što je na neki način interes svih nas da se pacijenti voze u sigurnim autima. Ovu godinu nam je zahtjev bio samo jedno vozilo jer je vozni park relativno nov. Nije još prošlo 5 godina za vozila. Mi ne prelazimo toliko kilometara kao domovi zdravlja koji voze ipak prema Zagrebu, prema Ugljanu i tako Korčuli. U sklopu Dana kreativnih kulturnih industrija održana je edukativna radionica informiranje o natječajima u sklopu programa Kreativne Europe. Program koji se provodi u Europskoj uniji, Kreativna Europa, nastoji poduprijeti europsku kinematografiju te kulturni i kreativni sektor s ciljem njegovog doprinosa ne samo održivom rastu, već i zapošljavanju, a dijeli se na 2 podprograma. Jedan je podprogram kultura kojeg provodimo mi u Ministarstvu kulture koji se bazira na čistoj kulturi, a podprogram medija koji se provodi pri Hrvatskom audiovizualnom centru implementira podprogram medija koji sufinancira čiste audiovizualne djelatnosti, a zajedno smo pod krovom Kreativne Europe. Na natječaj se mogu prijaviti sve hrvatske ustanove, organizacije, udruge kao i tijela javne i državne vlasti. Važno je to, i to je zapravo glavna karakteristika Kreativne Europe, da uvijek morate imati strane partnere. Dakle, uvijek se morate povezati sa svojim kolegama iz drugih zemalja te zajedno zapravo raditi projekte koji imaju jednu zajedničku evropsku vrijednost. Predloženi proračun za razdoblje od 2014. do 2020. je 1,8 milijardi eura, što je ujedno i najveća svjetska potpora za kulturne i kreativne industrije. Za male projekte suradnje trebaju postojati 3 partnera, dakle iz 3 različite zemlje, i potpora Europske komisije do 200.000 eura, a za velike projekte suradnje treba biti najmanje 6 europskih partnera, a potpora je do 2 milijuna eura, tako da možemo reći da je to za područje kulture zaista izdašna potpora. Desk Kreativne Europe je u svim zemljama članicama uključenima u program uspostavljen radi pružanja informacija o programu, održavanja informativnih dana, seminara i radionica, te individualnih konzultacija i tehničke pomoći. Postupak prijavljivanja je malo kompliciraniji nego naš nacionalan, ali nije strašan. Sama prijavnica ima 30 stranica, ali ona se da se ispuniti. Naravno, konkurencija je velika zato što je 28 država članica Europske unije također sudjeluju u programu Kreativna Europa, kao i još nekoliko zemalja kandidatkinja za ulazak u EU. Potpora koja se pruža kroz ovaj program uključit će 1000 umjetnika, kulturnih profesionalaca i organizacija u izvedbenim i ostalim umjetnostima, oglašavanju, filmu, televiziji, glazbi, interdisciplinarnim umjetnostima, baštini, industriji videoigara. U tjednu za nama obilježen je Dan hrvatskih knjižnica koji je utemeljen na dan donošenja prvog hrvatskog zakona o knjižnicama s ciljem bolje vidljivosti i prepoznatljivosti knjižničkih aktivnosti u javnosti. Unatoč razvijenoj tehnologiji, učenici svoje slobodno vrijeme rado provode upravo uz knjige. Je li to baš tako, provjerili smo posjetivši knjižnicu osnovne škole Marina Držića. Ja čitam knjige i noće, a ja volim čitati, samo problem je kad me neko goni da čitam, na primjer, lektiru, onda imam male probleme, ali isto pročitam. Pa dosta puno čitam, pa barem
pročitam 10 knjiga po tjednu. A što te privlači knjigama? Pa privlači me to što su humoristične i zabavne. Zašto čitaš? Što te privlači knjigama? Pa to što su jako zanimljive i mogu se stvarno uživiti u njih. Volim čitanje zato što u njima mogu nešto doznati i zabavno je. A volim čitati zato nekad nemam što raditi pa čitam i zabavu uglavnom. Iako su još mladi učenici, već znaju koji im je tip knjiga najdraži. Volim napete i zanimljive knjige, akcijske i... Volim one knjige koje gdje uvijek na kraju se sazna nešto novo. Dnevnik Pauline P. Što ti je najbolje u toj knjizi? Zato što svaka priča ima lijepi završetak. Moša i Dnevnik Pauline P. Enciklopedija uglavnom. Zašto enciklopedija? Zato što u njima doznajem razne stvari o svijetu. I, na primjer, kako je izgrađen Eiffelov toranj. Strast prema čitanju mladima su većinom usadili njihovi bližnji. Počela sam čitati, mama mi je počela čitati od kad sam bila mala i onda sam ja počela čitati sa 3 godine. Moja sestra jako, jako puno čita i zavoljila sam ga zbog Pauline P. Počeo sam čitati zato što mi je mama uvijek kad sam bio mali čitala, pa sam onda ja htio, kad sam došla doma iz prvog razreda, ja sam htio čitati knjige i onda sam počela. Navike koje djeca steknu čitajući lektiru i knjige koje vole, nažalost, rijetko se zadržavaju u zrelijoj dobi. Zamjeniče gradonačelnika, čitate li knjige i kad ste uopće zadnji put bili u knjižnici? Pa mogu reći da stupanjem na ovu dužnost, nažalost, ne mogu se pohvaliti da nešto jako čitam sad knjige zbog nedostatka vremena. Nažalost, to nije pozitivna stvar ovdje i zadnji put sam bio vjerojatno prije jedno 2 godine kad sam i pročitao zadnju knjigu. A nažalost, nemam vremena, čitam samo dnevni tisak i to obično na mobitelu i na portalima. Pa ne idem u knjižnicu, baš kupujem knjige ono, preko interneta. Čitao sam zadnje Kapital od Piketija i čitam uglavnom publicistiku. Srećom, uvijek ima izuzetaka. Čitam otprilike jednu knjigu tjedno ili 2 do 3 mjesečno, to je redovito. Zadnja, Vladar Mandragola. Čitam, cijeli živo čitam. Idete li u knjižnicu? Ide, kako ne. Tin Ujević jednom je rekao, knjiga nije hrana, ali je poslastica. Često zaboravljamo koliko su pisane riječi zapravo bitne, ali tu su najmlađi kako bi nas na to podsjetili. Toplo i sunčano vrijeme ne odaje da se bliži blagdansko razdoblje. Ipak gradska uprava polako započinje s pripremama za nadolazeće blagdane. Lijep dan privukao je na stranu mnoge ljude. Prolaznici su mogli primijetiti da su osvanuli prvi božićni ukrasi. Već je počelo postavljanje u povijesnoj jezgri, ukrasne dekoracije. Jučer smo imali povjerenstvo za dodjelu kućica koje će biti ovih godine 18 na samome Stradunu. Biće umjetni snijeg, bit će dim iz tih kućica, dolaze i topovi sa snijegom, tako da ove godine stvarno građani grada Dubrovnika mogu očekivati jedan prekrasan dekor i pravu zimsku bajku. Naravno, blagdanski ugođaj neće se osjetiti samo na Stradunu. Izvan povijesne jezgre dolazi klizalište u Gruž, bit će osvjetljene posebno i ostale ulice. Mogu reći da će i vrtlar ukrasiti na stupovima javne rasvjete ulicu od Branitelja, kao i Vukovarsku ulicu. Svi parkovi bit će sa 3D dekoracijama ukrašeni. Planovi za ovogodišnje blagdansko uređenje podijelili su mišljenja građana. Po meni nas je stisla amerikanizacija. Sad, koliko je to dobro ili loše, ja ne bi sudio. Nekome se to sviđa, nekome se ne sviđa. I je li Stradun mjesto za ovakve božićne kućice, zbilja ne znam. Evo, ja sam na to i ne primjećujem toliko i ne bode mi oči. Kako je doista grad odlučio da stavi te kućice, te drvene kućice na Stradun, to je, mislim, doista jedan povijesni promašaj, mislim, ako se može tako reći, jer doista ne ide to, nije to prikladno na tom mjestu. Kućice po Stradunu, ono, wow, nešto sasvim drukčije. Daće neku novu dimenziju definitivno gradu i to je, što god je kreativno i ono ispaljeno na Stradunu, to je dobro, samo da je drukčije. Umjetni snijeg, pa misliš što, ćemo se pretvoriti u Dubaj, ćemo nekako klizalište ovdje napraviti iza grada. Ne znam, nije mi to baš nešto prikladno i ne mogu se baš opustiti.
tako šetajući kroz grad. Dobro se netko sjetio. Grad Dubrovnik ima toliko novaca da zašto ne bi mi uživali u onome što nemamo? Zašto ne bi u gradu Dubrovniku bilo i kućice i, ne znam, i klizalište? I, zar nismo to zaslužili? Ostaje za vidjeti hoće li reakcije biti podijeljene kad svi ukrasi budu na svome mjestu. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje tjednika Dubrovačke televizije. Želimo vam ugodan ostatak vikenda. Srdečan pozdrav.